Poštovani gledatelji, lijepo vam pozdrav u još jednom izdanju emisije Vukovarski mozaik u kojem ćemo i ovoga puta pretresti dakako aktualne teme iz grada na Dunavu, ali to sa mojom večerašnjom gošćom. S nama je Ivana Mujkić, zamjenica Vukovarskog gradonačelnika. Dobar vam večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, već je nekako postao običaj svakoga drugoga tjedna dovesti nekoga od gradskih čelnika da čujemo što se radi na terenu, kakve su novosti, kakve su aktualnosti. Počet ćemo naravno s onim najaktualnijim. Blagdan Uskrsa je iza nas. Znamo da je evo prigodno proslavljen i u Vukovaru. Prije svega nije prošlo toliko dugo vremena od Uskrsa i nikad nije kasno za dobre želje, tako da evo svim gledateljima želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Tako je grad Vukovar i ove godine obilježio blagdan Uskrsa i sjetili smo se onih kojima je zapravo najpotrebnije ih se sjetiti. To su naravno naši sugrađani sa socijalnim statusom. Za njih smo osigurali uskrsnice u iznosu od 250 kuna. Primilo ih i 240 obitelji, odnosno 240 korisnika i osigurani su poklon paketi za korisnike pučke kuhinje. Takvih poklon paketa je osigurano 80. Evo, grad ovo čini dugi niz godina. Od 2014. godine je za te uskrsnice izvojeno preko pola milijuna kuna. Evo, od 2016. smo krenuli s ovim poklon paketima koji su zapravo jedni paketi vrijednosti otprilike nekakvih 200 kuna. Mislim da dobro dođu svima. Osim toga, ove godine smo i za najmlađe imali jednu opet lijepu priču. Čini mi se, prije 2 godine smo krenuli sa virtualnom potragom za pisanicama. Bili smo prvi grad u Hrvatskoj koji je to imao. Bilo je u organizaciji turističke zajednice, dakle djeca su uz pomoć mobitela, dakle preko mobilne aplikacije, tražili pisanice. Za svaku tu pisanicu su dobili nekakav poklon, međutim ove godine, a i prošle godine s obzirom na koronavirus i na sve ovo što nas je zateklo, nekako smo to malo prilagodili, tako da je ove godine to bilo drugačije zamišljeno. Nisu tražili virtualne pisanice, tražili su prave. To je bila jedna lijepa akcija i edukativnog i zabavnog karaktera. Dakle, najmlađi su dobili mapu grada na kojoj su onda bila naznačena mjesta gdje bi se te pisanice mogle skrivati, tako da su oni zajedno sa svojim roditeljima i malo istraživali grad, tražili pisanice, bili aktivni, za svaku pronađenu dobili opet nekakav poklon i na jedan lijep način zapravo spojili i zabavu, ali i tradiciju. Uvijek nekako sve pitat ću i vas, malo ćemo se još vratiti na socijalno potrebite građana. Kakva je njihova reakcija? Vjerujem da razgovarate s njima. Ljudi kada trebaju pomoć, naravno, obratit će se i gradu. Je li im to dovoljno? Što oni evo kažu na sve? Koliko im zapravo pomogne ovakav vid pomoći? Naravno da im pomogne, naravno da su oni zahvalni. Ono što se grad trudi, mislim da je najveća uloga svake jedinice lokalne samouprave zapravo poticati gospodarstvo i stvarati radna mjesta da se što veći broj ljudi ima gdje zaposliti, da što manji broj ljudi zapravo budu korisnici socijalne pomoći. Naravno da postoje različiti razlozi. Svako ima drugačiju sudbinu i svako ima svoj razlog nekakav zbog kojeg koristi socijalnu pomoć. Ne treba suditi unaprijed. Ima tu različitih sudbina, ali evo, uistinu grad i kroz subvencioniranje troškova, odnosno naknada troškova stanovanja, kroz režijske troškove ih pomaže, kroz ove nekakve uskrsnice, poklon pakete, kroz evo i pučku kuhinju. Dakle, uistinu pokušavamo brinuti o onima kojima je pomoć potrebna. Osim toga, grad ima evo i jedan sustav jednokratnih novčanih naknada kada netko ima uistinu potrebu ili se nađe u nekakvoj teškoj životnoj situaciji, grad odobri i jednokratnu pomoć, tako da pokušavamo brinuti o svim građanima. Mislim da oni to znaju, da znaju da se mogu doći obratiti u gradsku upravu. Mislim da smo tu uvijek izašli u susret. Možemo li se spomenuti treće životne dobe, odnosno vukovarskih umirovljenika? Naravno, što se tiče vukovarskih umirovljenika, tu pridajemo evo posebnu pozornost. Od ove godine je krenula jedna nova mjera Grad koji brine. Radi se o mjeri kojom evo na godišnjoj razini sufinanciramo nekako troškove umirovljenicima sa 500 kuna. Dakle, to je bilo sad u prvom dijelu godine. Mislim da smo u drugom ili u trećem mjesecu dodijelili tu pomoć. Ti stari ljudi, odnosno umirovljenici, su ljudi koji su stvarali ovaj grad, koji su doprinosili svojim znanjima, vještinama da bi Vukovar bio onakav kakav je. Zapravo oni ga se sjećaju malo ljepšeg nego mi mlađi.
I mislim da je i odgovornost grada i lokalne samouprave nas mlađih da sad brinemo o njima. Mnogi od njih imaju male mirovine, tako da evo, donijeli smo tu jednu mjeru kroz koju svim umirovljenicima koji imaju mirovine ispod 2500 kuna odobravamo tu mjeru pomoći od 500 kuna. Osim toga, naravno i božićnice, puno akcija, nekakvih aktivnosti. Oni imaju besplatna ljetovanja u Bizovcu, dakle odlaze na jednodnevne izlete nekoliko puta tijekom ljetovanja. I evo, trudimo se i njima uljepšati njihovu tu treću životnu dob, da im je učinimo evo, i lakšom i zanimljivijom. Sljedeća tema, oni najmlađi. Znamo da je najavljivan dječji vrtić na Mitnici. U kojoj to fazi? Dječje igralište na Mitnici. Evo, krenuli smo sa postupkom nabave. Dakle, naselje Mitnica je poprilično veliko naselje. Došli smo do zaključka da ima jako puno manjih igrališta. Nemamo onog jednog centralnog. Jako puno djece iz svih kvartova zapravo iz Vukovara se odlazi igrati na Olajnicu, na igralište koje je uistinu i moderno i dobro opremljeno. Tako da smo odlučili na Mitnici, znači u onom dijelu gdje nam se nalazi kapelica, odnosno u blizini škole, napraviti jedno moderno igralište koje će biti napravljeno upravo po uzoru na ovo na Olajnici i moderno sa velikim brojem sprava. I evo, ja vjerujem da će to onda postati nekako centar okupljanja i za mlade, s obzirom da je u blizini i škola i vrtić. E sad možemo na vrtiće. Znamo da evo, grad Vukovar kontinuirano ulaže u vrtiće. Pokazali su to i brojni podaci, svi oni projekti koji se rade. Znamo da su povučena i sredstva, jel tako, za energetsku obnovu dječjeg vrtića Vukovar 1. Pa tako je. Kad pričamo o djeci i o vrtićima, prvo prije svega moram reći da je cijena dječjeg vrtića u Vukovaru zapravo jedna od najnižih u Hrvatskoj. Grad Vukovar sufinancira tu cijenu. Prije je zapravo tržišna cijena vrtića bila dosta niža, pa je grad sudjelovao sa polovinom iznosa. Ali s obzirom da tržišna cijena znači raste, da je porastao i trošak rada i tih odgojiteljica i prehrane i svega ostaloga, iznos koji plaćaju roditelji se nije podizao već godinama, ali iznos koji nadoplaćuje grad se bome podigao, tako da mi sad možemo reći da tu sufinanciramo cijenu vrtića zapravo 2/3, dok roditelji plaćaju 1/3 prave tržišne vrijednosti. Što se tiče vrtića, ulažemo u vrtiće i jako nam je važno da naša djeca imaju i adekvatan prostor. Tako da, evo, sad smo prijavili na jedan natječaj Ministarstva regionalnog razvoja, energetsku obnovu dječjeg vrtića u ulici Eugena Kvaternika. Dakle, to je centralni objekt na Sajmištu. Cijena zapravo, odnosno vrijednost cijelog tog projekta energetska obnova je 3,5 milijuna kuna, ali sad pričamo o prvoj fazi. Prva faza se tiče isključivo izmjene stolarije. Vrijednost je 1 milijun kuna, a evo, kroz Ministarstvo regionalnog razvoja uspjeli smo ostvariti sufinanciranje od 300.000 kuna, a ostatak financira grad iz svog proračuna i dio iz Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. Kad smo kod najmlađih, jedna tema je uvijek aktualna, nije vezana za infrastrukturu, odvojeni vrtići i škole. 2021. godina, što reći na tu temu? Da, drago mi je da smo otvorili ovu temu, zato što vjerujem da je to najveći problem Vukovara u 2021. godini. Mislim da smo svim vjerovali od doba mirne reintegracije da će se to u ovim godinama koje slijede već naveliko riješiti, da će djeca početi živjeti nekakvim normalnim životom. No, nažalost, to nije tako. Ono što je važno za napomenuti, reći i jasno istaknuti, da se s pozicije lokalne samouprave i s pozicije gradonačelnika na to ne može utjecati, da svi oni koji misle da je grad taj koji radi podjele, da su u zabludi, jer sva prava koja proizlaze, koja se tiču dakle odvojenog školovanja, odnosno školovanja na svom jeziku i pismu, proizlaze iz Zakona o pravima nacionalnih manjina. Prema tome, da bi se bilo šta dogodilo po tom pitanju, da bismo promijenili nešto, mora se prije svega promijeniti zakon. Tko može utjecati na to? Znamo gdje se zakoni mijenjaju, dakle isključivo u Hrvatskom saboru. Mora se većina složiti da želimo i da trebamo djecu staviti u zajedničke škole, zajedničke vrtiće, no međutim pitanje ima li volje za to, načina ima, samo što dakle nije to stvar lokalne samouprave, to je stvar Hrvatskog sabora, to je stvar Vlade Republike Hrvatske. Prema tome, isto je tako nemoguće niti pričati, niti obećavati, niti tvrditi da se bilo što može napraviti s pozicije gradonačelnika. Niko to ne može napraviti, da se odmah razumijemo. A što se tiče vrtića, evo, imali smo prilike čuti, mi smo osnivači vrtića, pa možemo bar s vrtićima. Ne možemo ni s vrtićima, s obzirom da u zakonu jasno stoji da je pravo i odgoja i obrazovanja na jeziku manjine. Dakle, odgoj se tiče dječjeg vrtića. Vi nekom ne možete oduzeti prava koja ima zajamčena zakonom. Dakle, jedini način je izmjena zakona.
Hoćete li probati još utjecati u tom smjeru? Možda razgovori u Saboru. Ponovno vjerujem da je takvih razgovora već bilo i ranije. Znamo da se evo i vladajući dolazili u Vukovar. Ja mislim da sve reakcije koje iz Vukovara vidite, običnih ljudi, da su vam one dovoljan poticaj i zapravo pokazatelji u kojem smjeru građani Vukovara žele ići. Naravno da građani Vukovara žele ići u smjeru zajedničkog i normalnog života. Samo je pitanje da li se to prepoznaje tamo gdje se treba prepoznati i ako se prepoznaje, ima li se volje i želje da se nešto učine. Evo, ja uistinu se nadam da će svi oni koji zagovaraju te podijeljene vrtića, a netko ih zagovara zato što su oni i dalje tu, takvi kakvi jesu, i naravno odvojene škole, da će staviti na vagu što nam je važnije. Jedan zdrav odgoj djecu, staviti djecu u jednu zdravu okolinu da odrastaju kao djeca u svim ostalim dijelovima Hrvatske, ili iz nekog razloga, možda i nekakvog politikanstva, ja vjerujem da upravo to u pitanju, i nekakvih skrivenih interesa nekih pojedinaca i nekih skupina, zapravo činiti štetu, zlo svim stanovnicima grada Vukovara, posebice mladima koje opet onda odrastaju u jednoj nezdravoj sredini i mislim da treba krenuti zapravo od najranije dobi, od vrtića i odgajati djecu u jednoj zdravoj sredini, jer evo, to je jedini način. Sad ćemo se malo odmaknuti od ove teme koju ćemo naravno pratiti i dalje. Da bi djeca živjela u zdravoj sredini, moraju dakako imati i uvjete za to. Jedan od središnjih uvjeta dakako da bi se dobro živjelo je i gospodarstvo, kojeg također pratimo, vezano za nekakve aktualnosti i novine s tog područja, što možemo reći, a ako možemo početi sa Vukovarskom gospodarskom zonom, ona je onako uvijek nekako bila isticana. Je, evo, Vukovarska gospodarska zona, sa zadovoljstvom mogu reći da je popunjena gotovo 95%. Nedavno smo prodali jedno zemljište. Jako sam sretna i zadovoljna što mogu reći da trenutno tamo niču još dvije hale. Nedavno smo obišli jednu tvrtku, odnosno i vi ste bili, čini mi se, na terenu kada smo obilazili tvrtku Alis. Dakle, nova hala koja niče u zoni za proizvodnju metalnih konstrukcija. Radi se o tvrtci koja će zaposliti 25 ljudi. Oni već imaju zapravo jednu tvrtku u Vukovaru koja zapošljava 100 ljudi. A sada, evo, grade i drugu halu. U neposrednoj blizini gradi se još jedna hala. Mislim da ćemo imati prilike nju isto tako ubrzo obići. Proširenje hale starog grada, ispričavam se, tvrtke. Prodali smo zemljište jednoj tvrtci koja sada evo isto kreće raditi. Tvrtka, evo, isto tako smo obilazili sad. Toliko je toga da moram se sjetiti i razmisliti. Tvrtka njemačka koja je otvorila pogon svoj u gospodarskoj zoni. Tako da sve više i više poduzetnika prepoznaje koristi zapravo koje imaju od ulaganja u Vukovar, s obzirom da znate i sami da je Vukovar područje posebne državne skrbi. Nekakvi posebni zakoni se tu primjenjuju. Prema tome, kada zbrojite sve one koriste i nedostatke možda koje ima, ipak veliki broj poduzetnika dolazi i traži ili zemljište ili hale. Evo, mi smo sad na sjednici gradskog vijeća, čini mi se pretprošlo, je donijeli i pravilnik o prodaji, dakle, onog zemljišta tamo kojeg smo namijenili za novu gospodarsku zonu bivšeg aerodroma. Pravilnik jedan, odnosno cjenik, po kojem će se evo sada i ta zemljišta pustiti nekako u prodaju, jer, kažem, evo, sve veći broj poduzetnika dolazi. Ta zona je jako dobra zato što je preko 50 hektara veličine, tako da evo sad poduzetnici koji dolaze mogu sebi zapravo sami krojiti nekako parcele koje im odgovaraju onoliko koliko im treba. Mislim da je to glavni preduvjet, jer svi koji dođu, poduzetnici, njima treba brzo ili hala ili zemljište što prije žele graditi. Biste li onda ocijenili općenito na području grada Vukovara da je pozitivna investicijska klima? Apsolutno. I evo, još ću samo dodati da grad Vukovar svake godine, vi sami znate, evo, da uistinu ulažemo u potpore poduzetnicima, i ove godine, evo, sad je završen, okončan je taj prvi javni poziv kroz koji smo uložili 2,7 milijuna kuna. Osim toga, evo, otvoren je upravo poziv za poljoprivrednike 1 milijun kuna kroz koji oni sufinanciraju svoje nekakve troškove. Prvi puta ove godine smo otvorili poziv koji se tiče start-upova, znači grad Vukovar će 300.000 kuna dodijeliti trima tvrtkama, dakle početnicima, tvrtke koje su mlađe od 2 godine, koje imaju nekakvu ideju, dobru ideju, a nemaju kapital početni. Tako da evo, sa 100.000 kuna ćemo potaknuti neke mlade ljude, jer uistinu smo imali brojnih upita mladih Vukovaraca koji imaju dobru ideju, ali nemaju kako pokrenuti posao. Tako da će grad Vukovar će stati za njih sa 100% financiranjem njihovih početnih troškova do 100.000 kuna. Dokad je taj poziv otvoren? Čini mi se još nekakvih 15 dana. Znači, još vremena imaju, da.
Možemo se još malo dotaknuti i ovih, što se kaže, kapitalnih projekata. Kada ste već spomenuli obilaske na terenu, evo, svjedočili smo obilascima i radničkog doma koji će biti prenamijenjen u veleučilište, pa smo tu mogli čuti da je zapravo dinamika brža nego što je uopće bila planirana, a isto čini mi se vrijedi za nogometni stadion. Koliko ste dakle zadovoljni tim projektima u provedbi? Pa, i sami ste svjesni da jako često se u zadnje vrijeme proteže ta teza da svi građevinski radovi kasne, da je jako teško naći radnike u građevini, da sve tvrtke imaju poteškoća s time i zapravo smo se već navikli na to da, nažalost, veliki broj takvih radova koji smo imali, infrastrukturni, su kasnili upravo zbog poteškoća koje imaju u tom građevinskom sektoru. Ali evo, mi smo imali uistinu sreće da smo evo dobili dobru tvrtku zapravo na javnoj nabavi koja radi radnički dom, tako da radovi su bili predviđeni, odnosno predviđeni jesu za proljeće 2022. Ali evo, svi Borovčani koji žive tamo, a zapravo Vukovarci koji se kreću u tom dijelu, vide koliko brzo se tu događaju promjene. Sada ta zgrada već dobija nekako svoje obrise. Tu je već i stolarija, počinje sličiti na jednu lijepu zgradu kakva je prije bila. Tako da očekujemo možda čak da će radovi biti gotovi već krajem 2021. godine. Nešto ranije bi trebao biti gotov stadion u centru grada. Evo, sad se tamo već postavljaju i tribine. Dakle, vidi se isto tako da se radovi privode kraju. Taj projekt je vrijedan 12,5 milijuna kuna, radnički dom 60 milijuna kuna. Tako da u Vukovaru uistinu imamo, Vukovar je jedno veliko gradilište i evo, kad ovako pričamo o tim milijonima, onda je to kao da pričamo o tisućama kuna, ali uistinu evo, ulaže se na svim područjima. Kada smo već krenuli s radničkim domom, ostat ćemo još malo u Borovo naselju. Što se tiče te gradske četvrti, koliko se zapravo ulagalo u nju samu, jer evo, čuli smo često i na terenu da je zapravo cilj podjednako ulagati u sve dijelove grada. Borovo naselje nekako je tijekom prijašnjih godina kao da je bilo malo po strance, a onda se evo krenulo zapravo od igrališta, od trgova, sličnog, vjerujem da ćete se složiti. U zadnjih zapravo nekoliko godina vidi se koliko zapravo se sredstava slijevaju taj dio četvrti. Tako je. Borovo je, evo, prije rata tvornica Borovo je sama činila svoje, tamo je, i sami znate, veliki broj ljudi gravitirao, tamo je bilo i kino i nekakvi sadržaj zabavni, svi oni koji su prije rata živjeli, odrastali u Vukovaru, znaju Borovo kao mjesto susretna, mjesto života, no međutim nekako nakon rata naglasak na obnovi je zapravo bio na centru grada, na Vukovaru, i Borovo u jednom dijelu bilo uistinu zapostavljeno. No međutim, kako je krenula obnova bazena i kako se tu stvorio jedan novi dodatni sadržaj, tako je i broj ljudi koji je počeo gravitirati tamo postajao sve veći i veći. Osjetili smo potrebu da to dodatno sredimo. Evo sad i sami ste čuli taj radnički dom. Dakle, kad se preseli veleučilište, tu će biti dodatan priljev mladih ljudi. Uređen je ispred sportske dvorane Trg Dražena Petrovića, koji je sada jedno predivno moderno dječje igralište gdje se okupljaju mladi ljudi, mladi roditelji s djecom, uistinu sve vrvi životom. Sljedeći projekt, zapravo sad je u tijeku projekt dodatnog parkirališta preko puta sportske dvorane, gdje se gradi jedan dodatan parking s obzirom na nedostatak tih parkirnih mjesta i veliki broj ljudi koji koriste te sportske objekte tamo, jer evo, Vukovar je jedan od rijetkih gradova koji ima zapravo tako jedno zanimljivo poslagano zapravo bazen, pa teniski tereni, nogometni tereni, dakle kao jedan mali sportski grad, što je ogroman potencijal kasnije ukoliko bismo uspjeli ovaj samački dom riješiti i napraviti od toga jednu priču gdje bi mladi sportaši mogli dolaziti na pripreme, što je jedan od ciljeva zapravo i jedan od planova u budućnosti. Ali evo, sad smo u nabavi za projekt izgradnje šetnice, dakle, koja će ići od Doma tehnike prema Borovu selu. Biće dugačka otprilike kilometar, vrijednost je preko 2 milijuna kuna. I ostaje nam još zadnje pitanje, toliko stignemo. Energetska obnova kuća, što je s tim? Evo ovako, grad Vukovar je, evo, zapravo država je sufinancirala obnovu, energetsku obnovu kuća kroz svoj poziv prošle godine. To je bio onaj najbrži prst, zapravo je sjećamo bilo se, nekakvih problema, mali broj ljudi je prošao. Evo, iz Vukovara je nekakvih 60-ak obiteljskih kuća uspjelo proći na tom natječaju. Stopa sufinanciranja od strane države je bila 60%, no međutim grad Vukovar je donio odluku da ćemo svojim sugrađanima dodatno sufinancirati. Dakle, na tih 60% koje imaju od države, mi sufinanciramo dodatnih 20%, tako da će Vukovarci imati zapravo sufinancirano tu obnovu u vrijednosti 80%. Upravo smo u postupku potpisivanja tih ugovora, nekih 50-ak ugovora za sad, s tim da naravno poziv nije zatvoren. Svi oni koji se još nisu javili mogu se javiti. Ja kažem, po našim procjenama i prema onom što smo vidjeli, otprilike takvih obitelji 60-ak.
Gospođo Mujkić, hvala vam na gostovanju u emisiji Vukovarski mozaik. Naravno, sve aktualne teme pratit ćemo i dalje. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bilo je sve u večerašnjem izdanju emisije Vukovarski mozaik. Samo smo ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav.